Uglavnom, fanovi me smaraju, ima jedno 2 nedelje, sjedi s njima i lol, ajde s njima i lol, hoćemo da gledamo, napustio si lol, ostavio si samo Overwatch igraš. Zovi Miku, snimajte lol, onda mi je neki predlago, napravite challenge neki u lolu nešto, ja pojma nemam šta treba, ali ajde na vezi igramo lol. Evo, ja moram igrat sporta, na vez, igram se. Sukjaman uzo mid. Uzo mozak. A će to biti zanimljivo, a? Aaaa, previše, kola utakmica sad što je bilo zanimljivo. Biće kao protiv Velsa i one Irske, autogol u 10. minutu. Nisam gledan to, šta je bilo autogol? Aj, da li autogol, brate, kraljevi. Ne treba im niko, sami sebi su dovoljni. Dovoljni dželati. To je neki glupi autogol bio, jeli? Pa, svaki autogol je glup, brate, da li postoji pametan autogol? Sa gol tvojkom. Kao, ua smo dali pametan autogol, uf, ovo nam je baš trebalo. Ja sam ono razmišljao, kad bi bilo tako isto, nešto ovak da bi napravili ligi ko za hoda, na primjer, mijenjanje, na primjer, kao za dresove što imaju utakmici ovdje da su nešto napravili, neko mečal nešto kao naš. Da? Da se možeš mijenjati pa skupljati tako, šta znam imena i to, ono, respekt. To je bilo dobro da se napravili. Bilo bi dobra fora, da. Znaš koja je to fora? A brate, mogu da naprave 100 stvari, ali su glupi, realno, brate. Svega se boje, brate, ništa ne izdubaci. Koliko ovaj Honor ne radi, brate, ima 5 godina, ni zašto ne služi. Baš. To su mogli izmenuti 80 puta do sad, brate. Ništa živo ne rade. Ja bi volao da Overwatch da ih ugazi ove godine, samo zbog toga, brate. Toliko stvari stoji beskorisno. A neće, baš ugaziti. Pa neće 100%, ali toliko stvari stoji beskorisno. I onaj achievement i to su mogli napraviti, brate. Bar malo se zeziju deca, brate. Baš bilo zanimljivo. Pa dobro, dobro su uopće napravili od Champion Mastery, ajde, makar je ne zanimljivo. A znaš da je za svaki server posebno, naprimjer sad odeš na drugi server, izgubiš sve, na svakom serveru radiš. Kad se transferuješ? Da, da. Au, koji glupost, brate. Ali ti ostane ovdje sve kad se vratiš, ovo što si imao. Za svaki server... Znači, ban ti samo na serveru na kome si. Da, da. O majko, mila gluposti. Znači ti kad si otišao tamo na West, sav ti Master i nesto? A nije ti nesto, nego sve ponovo radiš samo na drugom serveru, bilo koji da prebaciš. Naprimjer, sad se tamo vratiš, imaš tamo Master koji si ti, naprimjer, odeš na Brazil ili nešto, bilo gdje, kužiš svaki posebno server za svoje Masteri. Da. Znači vratiš se bilo gdje gdje si već napunio i nastavljaš od tamo. Svašta. Skarner vam je na botu. Jel krenio? Ne vidite na botu Skarnera. A vidim, na vez. Preživit će, ja mislim. Trebalo je bi. Ajmo dalje, ubijat sam. Idemo. Bravo. Bravo lepi moj, bravo. A onako, bude fajt, sam ćeš da se nekak šuti i stiše ti to. Kličem, kalkulišem, ono u glavi sabiram damage, ono 20, 50, 80. A AD carry nam je umro prvi, brate. Na vez. Još smo bili 2 na 3. Sreća pa je bar skinula Dravena, pa sam mogo da ga završim i pored exhausta. Ma dobro je da si ti krenio na bot, ispratio ovoga, to je najbitno. Pa da, vidio sam ga da ide i onda šta ću, moram da ga ispratim. Boja sam se samo da ne izletiš buna, pošto sam bio na pola health u startu. Onaj comeback si gledao, onaj video što sam ti poslao. Ti si suknio tih jako, brate moj. Kao da nisi doručkovo, si doručkovo nešto. Šta si jeo? Ne sjećam se. Ne sjećam se šta si jeo, moj suknje. A šta si jučer jeo, sjećaš jučer? Ček, jel prošla ponoć? Hoćeš doći na IGF Miko? A ne znam, mogo bi. Vidit ću, ne znam situaciju kakva će biti. Nemaš pojma, a? Ne znaš kakva će biti situacija u svetu posle odcepljenja Britanije, a? Da, čuo sam i to da si izašli iz Evropske. Eno, masa već popizdala, brate, popunjavaju peticije. Ja moram da idem da otvaram vrata, valjda me neće grom pobiti, šta ću doći? Miko, ali bilo ko tebe ne vreme? Možeš svot sad, ceste na svot, svotaju ga. Na pod, na pod! Znači, druga uca! Jel me ubio Gromp, nije? Ali vi se svotajte, a nije. Šta pišu ovi, brate, to neka svađa nešto? Kako svađa? Nešto ovaj piše, jo mandam fakat, vagoh. Ma ne rezu. Alduni, to Alduni, čuo sam da je neka opasna psovka. Ozbiljno. Ma ne vjerujem da se svađa. Koliko ovaj Skarner u stvari ima prednost zbog vižnja, brate. E, snimam, aj važi, ćao. Niko. Baci, brate, šta drajiš, osti u frižider. Baci to skroza. Pušajte, pušajte, pušajte na botu, oni su na midu. Već 2 minute mene naprde. Na koji na midu? Vaši svi iz bota. Cukljam već na Fido, gotovo je. Jer nije SS rekao. Brate, to se ne govori, ima 3 sezone. SS. SS, to nisam vidio, 2 sezone ima, brate, minimum. Evo ga, ide ovaj opet na bot, brate, čuj se. Ide, a? Krenuo je. Krenući ja sam. Bio je pošao, a viš što mi traže. Ide vamo, ide ti jesen ova Liblane. A, opet me traže, sad će me stanovati. Sad ti već ćeš ti napasti i nemaš ni tureta. Pa sad ćeš vidjeti tureta. Ajde da vidim, gdje su tureti? Evo tu je turet prvi. Još samo treba duži njega, a? Evo ti. E, ja bih. Rip. E7, ali idete vi, ja stižete, stižem i ja. Stižeš, a? Stižem, stižem, već sam skoro tu. Malo da uzem vižem, pa ću onda. Kako se ovako sporo užima ovaj vižem, a da, ne može da se uzme. Evo ja ću. Može? To napadni zmaja, to, obavezno zmaja da ubije. Evo zmaja ću da napadne Leblanc mene. I onda me ubije. I onda mi izdominiramo, a? Iskakvešat, nema mani. To vama nam isti. Ne možemo mi ovdje ništa, baka mi. Mogu se čak i ubiti. Znači ovaj da vi ovoga. Nemoj se kurčiti, brate. Hitler se zove, kako nisu banovali do sad, brate. Svarno? Pa ne smiješ da kako smiješ zvati Hitler, brate. Šta radi ovaj rak, kakvi su oni drogama, brate. Frau Hitler. Zoveš Hitler, brate. Da ima neki Jevrej u partiji, sve bi nas reportao. O majko mil. Jel se stvarno zove Hitler? Možda je rekao Hilter, pa kao, znaš, slično ono, kao zove banci, ali nije. Nije ovaj baš... Šta radi ovaj raj, šta brate. Zašto oni primaju platu? A ne, ono... Avaj na topu potajno feeda, naš. Niko u stvari nije svestan šta se dešava. Onako ide sve, sve ide potajno. Skriveni feeder. Da zašto snimaš? Pritajni zmaj, Irelia. Ovo je naš lig, gladijator, brate. Ništa mu smešno sad, ha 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 sam na Fido, ha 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 ha. Nije naš, ovo je Grk. A su Grci loš u igrama, brate. Jaja, nisu baš svi, ali... Pa nije forgiven, ostali uglavnom jesu. Nisu. Idol je 2 levela, veći od meni ima bounty, mrtvi. Aaaa, kako me zajebo! Ju, šta mi uradi lig, brate, kako mi je ulti dođe ovo. Ova Leblanc je prejaka, svi je igraju. Nisi vidio Miku. Nisi. Jer jesi? Nisam vidio. Dobro. I bolje. Jao, napada me Leblanc, ide info down there. Kako sam duku, Skarner. Ajde, tureti, napad. Ništa se nije promenilo. Suknja, feeder, bio feeder, ostao, 100%. Suknja, još nisi rola. Jedino na botu možemo nešto da uradimo. Ja se zaštiti ispalio kod onog Fizza, kako me je zajebao za ulti lik. Za sve pare mi izjebao. Ako ništa, ja bar otvoreno feedam. Ona je na... A ova Irelia zatvoreno feeda, nas niko ne primeti. Zatvorila se i feeda. Ode Mika. Slišao se Skarner tamo. U, to je, nema u... Skarner dole, jeste. Da, je Leblanc je dole. Ne, nisam neko SS sukljam. Nije napisao SS kakav dugo ovaj sukljama, majko mila. Sukljama ne, zašto ne piše SS? Pa ne, to ja vraćam njemu. Pa ne piš tako. Ako ćemo pobijeti. Ja nisam namjerno. koliko je, taj SS samo mrtvi izgovor, brate, to niko nikad nije ni pisao u stvari. 3 sezone se igralo, svi su kao pisali SS, niko živ nije pisao, samo su se krivili to zato što su umrli. Šta će ti SS sad imaš upitnik ovaj? Da li ovog mogu biti 1-1, ne multi, brate. Oni 5 je level. Možeš, možeš. Mrtav sam, došla Fizz na mid. Čekaj mene, sjećao. Fizz došla na mid. Fizz nije žensko sukljemane, majko mila, Fizz došla. O majko, možda je, znam. To je potajno žensko, ko što onaj Fizza... Skriveno žensko, a? Da. Evo ide Fizz na bot. Ide, sam. Ajde ga roknemo, ovdje. Put je. Ajde, možda ovaj put pogodim ulti. Gledaj hook, ujebat neću. Ide ili blank smida da znate, nije vratio. Ide opet, vratio vas. Drž ga, naš je, drž ga! U, šičko, a daj, brate, kako ga sere lika. Još sam ga dočekao ovaj put na ulti, brate, lepo, koliko... A zašto nije već ispušan? Aj, uvoti ga, brate. Hoćeš? Što ga nisu uvoti ovoga slova? Djogo, ovaj DC! What the fuck, why shit? Aj, laten! Laten na sebe! Umro bi, brate, odmah. Sukljio Fizz, idi na Fizza. Bravo, sukljio, bravo! Ups! Suknja, Dominator 2000. Gladiator, ovdje. Suknja, di si da nas spaseš? A, suknja gine. I meni treba pomoći. Stavu suknja gine. E, moj suknja, nikad čovjek od tebe. Suknjama, ne gledaš mapu, je. Gledao sam na botu. Pratiš svog igrača, možeš pratiti svog igrača. Pa pratio sam tebe, ti si moj igrač timu. Nije me niko pratio, ja uletio. Pratio Miku, a Mika mrtav. Mika ide iz baze, brate. Ide na onaj, kako se to zove, Walk of Shame. Dobar skin, zagledao sam se. Drži ga, Miko, tvoje. Vidi, ali glupa, brate. Ajde, si ga mogu hugovati? Pa zove se Hitler, što čekaš? Realno, brate. On samo ubija gasom, treba je da igra Singeda, brate. SS. Ovaj ubio, ovaj vič SS, o majko mi. Najbolje da si suicide, to je to. A vidi, ovaj sve mu smešno što fida, brate, gledaj ga, kako god umre, ucrkava od smeha lik, brate. Kao sad troluje, a ovaj ga dere lik uništava ga, brate. Ide stopa Fizz. Trese ga iz gaća. Jesem, čuvaj Blue, možeš ti Fizz ide na Blue. Pobjegao je stopa. Nije to dobro. Zato nije čist trip. Herald. Mislim da ide na mid Fizz, nisam siguran. Ali smešno... A ja se ubijam, nema problema. Bravo Miko, lepi moj. A vidi ova pobegla. Oooo! Au, sad ću ja dunu. Ide li blank? Gdje ide bot? Aaaa, ja gledao bot, brate, kako su me ovi uvotili na svojima. Ide na esena. Sukljama neć da varduje, sukljama izbaci te varduje, šta stidiš. Vidiš var, jel vidiš var? Nije repa SS. A vidi stvarno, izvini Sukljama, ne moja greška. Dobar si. Tu je bio vard još odavno. Ja, skreno pogled na bot da gledam kako Miko dominira i oprip. Da će me Lee Blink napast. Što se flashovo lebati? Pa stanula bi me sa njim. Da, sa Q stanuje, a? Ne, bacila bi ona za stanište. Ne bi bacila, kad viš da lanac izlazi onda se flashuješ, a ne 30 sekunde pre. Ja to znam, unapio. Veliš kasne mi reakcije, a ja se prvo flashujem pa onda gledam. Suknja, on ima skripte da... On ima skriptu, da, on je pred video, jeste. Skripta osetila naš. Da, pa skripta se sama flashe kad ovaj bacaš nju. Da, osetila naš prst iznad D i odmah skripta se flashovala. Opasan je suknjel skripter. Hoćemo zmaja možda? Koji je ovo zmaj? Kako zove ovaj? Ocean Drake. Tako je. Ja, nemam vard. To je Jadranski Drake. Jadranski, ja? Ja. Piše Jadranski kod mene, ja. Evo, ova će doći da varduje, sad ću da je koljem. Evo ga, uzima nam. Ne damo. Gdje je Jinx? Stižem i ja, za 7 sekundi ću mu stilat. Neću, ripa. Gdje uzmemo ovaj... Pa di ste vi ekipa, brate? Ja sam bjegao na mene. Evo ga, imaš uvijek. Pa sad si sam, viš da te suknjama ne ostavio. Ajde tu sam, može. Može, suknjama, ajde suknjama. Nema suknjama na ništa, suknjama na propa, brate. Bravo, ajmo inju. Ništa suknjama. Propa suknjama, suknjama ne stan, gdje je stan? Pa nemam stan, ustano sam onog da ga ubijete. A kako me je digla. Kako, ovaj dečko igra. Ovo je treš, ovo je treš. Ajde zmaja, brate, nećemo ga više. Omaj, koji flash! Ti si flashao ovako suknjavan? Isto skripta! Flash level suknjavan. Nemamo, koji si? Nemoj se tući s njima, daj dobijemo zmaja, brate. Pa gdje ubijamo njih, kakav zmaja? A tu je carry, brate, viš da udara carry zmaja. Šta radi carry, radiš i ti. Evo, uje. Vidio, ovo je utrčao trep, čovjek. Hoće da ga ubiješ. To više te ne prati. Nešto, nek' su se držim te, moj si. Ubijamo ih, ovo nisi vidio. Nema veze, sve je cool. Tri, dva, jedan. Smo mogli da ubijemo Fizza, možda smo i mogli. Ali nema veze, uzem iz Maja, dosta im brate. A pogled top, nije srušio ni tureta Fizz pol godine u džungli i dođe. Nemoj on je polako igra, on dolazi u igru. Tek će biti njegov. Farma polako biti. Ajo. Bejte ga da baci je. Evo li blank opet na midu rip. Prevelik damage radi. To ću ja sad, on je mrtav. A tu je Džana kurva. Samo šetaj, tak. Ma gotovo je. Easy za tebe. A daj brate, štit mu je dao, kako mu je bacio štit mrtvi, Džana bacila. Raketa, pum. Bravo. Imamo i raketu u timu Hitlera. Imam i ja sa igrače cigani negadni. Bravo. I Raketić, to je taj pogodak. Ali zamalo, a? Opa, bravo. Vi bi mogli da ispuštate tu pa malo suknji da se nađete na midu. To bi bilo dobro. Kaži Hitleru da ide na midu. Treba plina. Pisa Hitler, bog te. Hitler, a ne smije pisati Hitler, da. Napisat ću mu Hićo, help mid. A zato banaju u chatu, a ono što se on tak zove to ništa. Pa mislim da bi mu ono banovali ime, pa bi morao da pravi novo, ali nikoga prijavio izgleda. Ma polako. Ima vremena, a? Dugačak je dan. Evo, ajoj. Dobar huk mi. Srušte ture, to. Hoćemo druge, neću. Hoćemo top ići, Draven sam stoji i čeka da ga ubijemo. Hoćemo Tyler rocknut, a? Može ići. Iće tu da, dođi. I Tyler došao rič. Evo ti laten. Nemoj se tući, brate. Laten hvataj. Ne zna, suknja to duva. Ovi duvati, suknja napredovan i viš bronza, sad je bronza 4. Bro, suknja je vamo, suknja bježi, prema meni. Idem, ali ništa tvoj. Krenuo je. Laten. A ga je povuko, brate, sad da ga ispadne. Au, ne mogu se ja tući ovdje. Možeš, ajde nju ubijamo. Ajde. Tak. Šta ne možeš? Tek je lantern. Uuuuhuhuhuhuhu! Jel vam tu ovaj, jeste, drži ga. Ma da, ubijamo i njih, aj. Miko, ti si bolji support, i ocar igraš. Troje ih je paste. Evo vam latano, sam trčite. Uuuu! Šocer! Uuuu! Ne zove se bez oze. Ja mislim da bi se trebao nazvat, to je raketa, rename. Uuuu! Kvadra, brate, ovo ima paro neki, ili uzeli su Heralda, Pa smo porušili sve turete. Kad će zmaj mrtvi? Neće još. Jelam se, nafido carry, brate. Evo ga ovaj psu i dalje. Ko sam ja nafido. Je li mi tu plavi? Tu im je plavi, mogli bi doći. A mene ne. A mene nema. Hoće mi smajtovati, valjda nema smajtovati. Hoće smajtovati jesen, da li ima jesen smajt? Nema. I, nažalost. Nemam ja smajt. Jesen gubi plavi buff. Šta će sada desiti? Ide 0-7 Irelia, 0-7 Irelia, ne boje se. Tu je DC dobila Jinx. Sto imalo AFK, ali ipak ubijaju DC lika. Bešte nema ulti. Sad će to biti kvadra. Zamalo ljudi moji. Sukljama ne beži u bazu, ne u njihovu bazu, Sukljama pobješa baze gotovo. Sad gledaj kako ću lepo da umrem, a? Uf, kakav pro play, uf, i bra. Papi ga me ubilo. Naša baza je dole, brate. Ja. Probos. Probos. Probos sam ubio. Probos. Ej, skipog. Stari Heimer je bio bolj. Pazi, ovo 0-8, brate. Aj, liče, nema ni asist. Ja imam 7. Bolje. On to skriva, 0 i 8 su slični onak da se ne vidi. Vidi ga, varda mi ovdje. Ja imam Brazil, 7-1. Opasan si futbaler, Suki. Evo ide nazad Dijana. Misliš Jansi? Napade. Riči. Sad će Zmaj još malo, ja sam za Zmaja. Od drugi, ovo će nam biti duplo veća šansa da izgubimo game. Aha, vidi. Hoćete da se flashujem, a? Ajde. Uzmemo privaćan Zmaja i dobijemo Jadranskog. Idemo tako. Zmaja, nećemo njega ganjati. Secure Zmaj. Pa dobro kad bi ostali još znali da idemo svi na Zmaja, bilo bi super. Gle ovaj prediction sad. Jooo! Ubite Skarnera. U stvari Fizza možda bolje. Sukljamane, nike vajde od tebe, gdje su ti tureti, brate? Na Zmaju ti rekao Zmaja, ja stavio na Zmaja. Pa kad se Zmaj nije ni spawnovo, kako radi Zmaja? Vidiš da se spawno. Pa majku mu njega. Ovi ti radi Zmaja! Ti gledaš game ili slušaš game, ili ti gledaš ovo preko radija? Dobro, ajde imamo ga. Radio lol, brate. Ove ture što je skinu pola Zmaju Kelta, brek. Koji bog, ovi tureti, brate. Skinu mu pola, brate, odroga. Evo ti jesu. Bravo, Suknje, bravo. Moja greška, pokidao si ovaj fight. Niđe veze, pokidao kao Cristiano Ronaldo sad protiv. Igra lik, lol preko radija, brate. Ne gleda, već samo sluša. SN je 2 frikila. Beži Smida, ubićete. Niti turet, stavi turete kod tureta. Niti Suknjame na 100 minuta i na kraju kao turete ostavljamo. Baš. Ne. Gle, sam joj si Nikola, ti brani turet, majkovu. Rekao si da sam Nikola. Da staviš turete. Aha. A, oni sam i uoči. Evo, napad. Pa gdje su tureti, bre? Pa nema tureta, cooldown. O, majku, beskorisno. Evo turet. Ajde, ja imam ulti, ali ne možemo doletimo, nemojte. Vas dvojica ko pati, man. Evo ti turet, tu je. Ma, nisi, idi se Nikola, ajde, bolje si u bazi korisniji. Što ovaj link napada, brate, ali glup. Sad kad ga ulta skane, brate. Potajno i dalje. A je tu. A realno bilo bi dobro da ulta i Reliju, samo bi vejstovo ulti. I moje 0-8 skor zove se 0-0. Evo ga, kako je lik glup, brate. Ne moš pomoći ovom liku, pinguo sam mu 50 puta da se vrati. Sam sad šitao u taktu. Jo, nije htio da dođe. Ajde, ubijamo ih. A, od zon je mrtav. Na veze, on je dead. Napada me Skarner, help. Hoćemo, ajmo. Ja med life, a? Ja nemam helta, mene će napast. Neće, dobro. Eri, moram naći dobiti. Iću vardić. Može ja med life, prediction. Sam Baron, spawn. Da, Baron, ništa ne brini. A moji tureti ga mogu solo ubiti. U koji hook je? Rip. Sad ću vam doći iza leđa. Neće. Jel umrla, nije? Evo sad ću. Prava je ova dolje. Neće. Aaaa, sranje. Evo ga. Jel moš? Mamo je. Bravo, a si bog. Još si preživeo, begi vam na lane, begi na lane. Draven na topu, solo. Sad kad baci ult. Sruši ture, šta će ti Draven? Evo moj će ture tanka. Sad ide ture down. Jao, rip, to fullala. Oh my god. Dobro, ona fullala mene, ti fullo nju. Šta ovaj odmah kupiš? Šta kupiš Zlatan? To kad vidi sve pokupi nas bonusi. Ono kad igra Super Mario je, sve kupi. Ja imam 3000 golda, nemojte se tući. U stvari tućite sad, ćete izginuti. Znači možemo. Zmaj za 3 minuta. SN uzeće. Jel treba pomoći? Samo ti beži u bazu. Tako ćeš mi najbolje pomoći. Irelia će da umre, tako da beži Atle. Ne može. Uzet ću jedan pink ward. Lik ima jedan kill koji car, brate. Pobedit ćemo 100%. Pa šta? Ali ova Jinx glupa, brate. Svaki put over extenduje. Pa dobro, nije ništa strašno. Pa sad će da crkne, brate. A nema Fizze, nema Fizze. A daj! Ajde, ajde! Eto, ne. Zašto mene pokušao? To. A što neće niko dođi kod mene, neće? Ajde, ajde, sen, treba si kill. Sad će doći oni nama. Pa ne mogu se tući sam, brate, mora neko da bije sa mnom. Pa mi ste vi ovdje krenuli na njih. Će ga stanovati? Bra. Točno. Kako je useless. Suknje mene, ti treba nešto da igraš high range. Taj Heimer ti je useless totalno. Ni ti imaš pozicioniranje, ni ti imaš neku taktiku, ni ništa, menji heroja. Suknje mene treba da navija. Da navija? Treba da igrati Serate ili tako nešto, ili Velcoza, možda još bolje. Nemo ih Serate, da gledam drugu grunju. Dobro, to da, igrali Velcoza, brać. Višo, totalno useless. Vlad, slušao sam vas što prije. Evo vidiš, asist je dobio. Ali dobro, nije dobio asist. Nije uspeo ni basic da baci. Ni Seraf uspio da baciš taj. Nije ga pogodio ključem. U čelentu. Kukne bog. Kukne vežba i drugih heroja. Ovaj je dobar. Samo stojiš na kraju fajta i pljuckaš ona govna s Velkozom i to je to. Timo. No onaj se deli na 3, tako da sve i da promašiš i najgore pogodit će jedan makar. Ili kupim item onaj što 3 puta. Ne, samo Velkoza. A šta sa Timom? Šta? Sa Timom ne mogu isto ništa pulati. To bi njega igrao, ko ti njega spomenuo? Zašto ne bi? Ti baš hoćeš da budeš useless, mi dolazi tog taktika, a? Da. Pritajni feeder, skriveni zmaj. Nije, Timo je dobar, makar može saditi dive po terenu. Esen, ja mogu... A što ovi mene ovoliko vijaju? Evo Esen, evo pomoći. Na njih iza Esen, Draven Esen. Ne tenkaj. A sam failovao sranje. Ne tenkaj Esen. Rip. Suknje, mene nisam napao ja njih, nego oni mene. Jel gledaš ti šta zvršava, ali opet gore preko radija. Ti si bježao gore, ja tu ture te ja postavio za tu. Ništa, evo mene iza leđa. Evo, vi mi rade. Idemo četvrstu udaramo. Ja, nem smite. Ježe se. Ode bio iza leđa, ajde fajtajte se. Evo, fajtali smo se. Još. Na njih. Ubježli Blank, ona ubježli. Pa gdje si pobegao Sukljamane, puno helta, vas troje. O, vidi on gdje stavlja turete, brate. Jao, majko, neću da te gledam. Imamo ih. Jesmo gordovi, ajoj, šta radim, ajoj, koji smo mi gordovi. Ajmo dalje. Ite zmaja. Sad ćemo ih tureti opet zmaja. Laki. Go, Drake, Jinx. Ovo je dobar zmaj sad. Taj zmaj je glavni. LeBlanc me je uništila, brate, baš pravi damage veliki. Suknja na feedu za sve pare. Nisam više od Irelia. Pazi šta mi napravi hit damage, brate. 1000 i po. Evo, stiže Ture. Sad će Ture ti riješiti ovo. Ništa ubijem, moja. A vidi, Drake jednako Dragon. Dao sam mi. A, majko, milo. Sukljama je tačno maskota, brate. Znači. Sukljama je bio najbolji maškara. Najbolji, majke mi. Aaaa, ogotila me u sred zida, vrat. Hoće ovaj jedan da uleti nego šta će, ajde idem i ja da uletim pa nek crknemo, ajde. Ja stižem malo polako. Treba da smajtujem malo govno. I taktika ovdje. Nećemo se bijemo, tu imaju tureta, nema nam i carry-a, beži Miko, beži. Ajde, begaj tu. Neće Kerry nikad doći, ona je sukniće da ostane, neće, koja ovaj lik? Nikad. Gluplji, brate. Evo, imam i glavnu. Bravo. Jel' stigo idi Kerry? Ma dalje ubijamo sve, ma stigo je, sve je stiglo. To, deri to, reži to. Dalje, ajde, later. Jaaaa, later, jao, neće igrat, da, kačujem se. Fizz je negdje utekao, nisam vidio da je. Radi, spušujemo bot. Šalim se, vratio sam se, gdje ste dečki? Pazi se samo Fizza, tu je negdje, brate, nije još utekao. A sad ću on. On vam je na topu, SM. Dobro je, super, mi će guramo bot. Možemo dva tureta da uzmemo. Inhibitor još. Ma inhibitor, easy. Ostanemo, šta? Neću, odmah. Evo stan na njega ako priđi. Može inhibitor, a? A da, easy. Može ovaj na topu. Dom ja sad sve ove aktivate opet. Može i ne. Treba sad nazad, brate. Ajmo nazad. Ako ostaneš i sekund, ovi će pomisliti da možemo se bijemo. Može meni kao što se vraća, brate, bolesno. Koliko ovaj item bolesan je Vormans. Misliš Ocean Drake? Ajde da čekamo, a? Ajde, ubijamo ih. Imaju var. Koliko ih je, troje? Gotovi svih troje. Tako, Skarner mene puno. Opa. Skarner bježi od mene. Dobro, idemo na mid. Ali ne čuju. Mid. Ovi su idioti. Nemoj tako. Budi pozitiv. Staj vid sad vijaju tamo, brate, Skarnera. Ja već pozitiva, budi. Nemoj tako se. Nemoj pokazivati ljudima. Joooo. Ja napisao mid. Pasti ovaj inhibitor, na sukću daj bacaj te turete, šta čekaš? Nemam turete, čekam da mi se... Pa šta ti igraš, brate, igraš Helmera ili igraš Sonu, brate? Uli Heimer. On je ko Sona, glej ga, healo je, brate, lik. Ja se neću tući, bešte, Draven nam je u bazi. Ma nema veze. Ma daj da rušimo njih sve, dođu ovamo. Izvinite, ja ću dubiju njega. Ne se, naj završamo igru. Ma ovaj će nam backdoorovati, brate. Ma baš će backdoorovati, šta ti je mu? Nešto se naljutio, brate, naoštrio se na backdoor, glej ga, srušio nam i turet. Evo Esen ide turet finalni, samo za tebe, evo. Prš. Ao, koji flash sine, pa to se tako ne radi. Evo, mogli smo sve završiti. Sprečio sam backdoor, brate, kaži. Backdoor, bok, ne bi stigao backdoora. Opa. Evo Miko, Nexus. Aha, ga navata. Vidi ove. Nexus. Ja sam Nexus. Bujko, povuci se, ostaće ovaj do 200 godina tu, vrat. Ako su predali? Ne, ja mu ništio. A, koji bol, vrat. Da vidi ovak se leži tamo gore. Izvrnio. Izvrno se, vrate, zino. Gledam neko. Ja mu ništio. Evo, kako je zino lig, vrat. Ja nisam dobio. E, brate, dobio sam Mastery. Dobio sam S. Dobio sam drugi, sad mogu da craftujem level 6 za Sejuani. To ćemo sad... You've been awarded Mastery, 6 token, S minus, combine 2 of them. Dobio sam i fragment. Ja ne verujem, brate, šta je ovo? Ja ništa nisam. Ko imaš, ne možeš sa popis? Ma imam djavla, imam prvi i ovo mi je fragment. Ček da craftujem ovaj level svoj, šta je već. Gledaj, sljedeće godine s opening na tom. Dok skupiš tamo. Gde mi je? Sejuani, unlock 2 tokens and 500 Blue Essence, to ću. Backdoor no fragment. Oho, vidi što rastu zvezdice, vidi što raste značka. Opa, kakav sam lud sad. Level 6, Colossus. Ja sam lud, imam 7 kutija, brate, odakle mi toliko boga piti. Ništa, to je to, kako ste zadovoljni ovim partijom, mi smo lepo nafidali. Sa 2 mega feedera smo uspeli da pobedimo, brate, i to opušteno. Gladiator je, nije feedao, a koji drugi feeder, a misliš ovaj na mi... Irelia i suknjo. Koji Suklja? Dobro, Suklja je igrao taktički, on je... Ali dobro, Suklja je bio Max Scotta, tako da on ne može se računa kao feeder, a? Ne, on je igrao taktički. Taktički, tako da je bilo taktički. On je bio iza, obrana. Vatreni odbrana, a? Ništa, ajde idemo još.